Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Tema današnjeg videa je sjetva salate, u stvari način koji sam otkrila za sjetvu salate kako bi vam sjetva salate bila uvijek uspješna. Ovaj trik sam otkrila ima možda jedno pola godine i od tad ga koristim jer mi se pokazao stvarno dobrim i salata mi uvijek iznikne, što ću vam pokazati na primjeru. Prije bi uvijek posijala salatu direktno u vrt, međutim to bi bilo trči pa salata, tako da uvijek bi bilo neko razočarenje. Tražeći po YouTube našla sam način, tako da ću vam staviti taj video u opisu videa da ga možete pogledati. Probala sam ga, funkcionira i to je jedini način koji koristim kad sijem salatu. Salatu više ne sijem direktno u vrt jer mi je ovako puno lakše i znam da će uspjeti. Ja sam salatu posijala u supstrat za sijanje, međutim dodala sam malo perlita kako bi što više zadržava vlagu. Koristila sam ovu plavu posudicu, nju sam imala u garaži koja ima rupe. Činilo mi se da su te rupe malo prevelike pa sam stavila papir kako bi spriječila brzo oticanje vode. Punila sam zemljom, dobro sam zalila. Nakon što je višak vode otekao sam posijala sjeme i dosta sjemena sam stavila. Kad sam to obavila sam gore posula zemlju u jako tankom sloju, čisto malo da prekrije, to jest pokrije sjeme. Znači jako tanko, samo malo posutim. Preporučila bi da koristite fini supstrat bez većih komada. I ja sam ovaj supstrat prosijala dodatno, tako da budem sigurna da nema krupnih dijelova. Zatim sam stavila komad papira preko. Da, obični papir A4 koji sam izrezala i samo sam pokrila tu posudicu. Ja sam obavila sjetvu 22.9. a danas je 25. Znači 3 dana od sjetve i sad ću vam pokazati rezultate. Tada! Salata je već proklijala. Salata je već proklijala i sad kad je proklijala ću maknuti ovaj papir, neću ga više vraćati. I još da napomene, znači kad ste posijali salatu, stavili ste papir. Ja sam držala tu stakleniku, međutim dole na podu gdje nema baš izravne sunčeve svjetlosti u hladu. Tako da mora biti u hladu i dalje će biti u hladu, međutim otkrivena i ona će sad početi rasti. I ostaće mi u ovoj posudici sve dok je ne presadim. Vjerovatno ću je presađivati direktno u vrt, tako da ću odmah sve i presaditi. Nema potrebe da je presađujem u posudice pa opet u vrt. Ovo je dobra zemlja, tako da će imati hranjiva do veličine možda 10 cm, možda i manje. I kad naraste tako mogu vam snimiti opet da vidite kako ću presađivati. Ali evo, vrlo jednostavan trik koji će vam sjetvu salate znatno olakšati. I bitno je kod zalijevanja da ne zalijevate sa velikim pritiskom vode, kako da kažem mlazom vode, nego lagano samo poprskat, najbolje sa onom bočicom sa raspršivačem. I treba održavati vlažnost i na taj način će vam salata sigurno uspjeti. Također, pretprošli tjedan sam izbacila video gdje sam posijala mrkvu i onda sam stavila dasku gore i rekla sam da ću vam pokazati rezultate, međutim nisam jer mi je prošli video bio u ruskim vilama. Tako da ću vam sad pokazati rezultate i isto tako su jako dobri. I ova je gredica gdje sam posijala mrkvu, makla sam dasku. Uglavnom, mrkva je iznikla, kao što možete vidjeti. Jako je dosta sunca. Pa ne znam koliko će se vidjeti, ali mislim da hoće. Uglavnom ljudi, mrkva je isto uspješna i dosta zanimljiv način da mrkva brže proklija. Meni je ovo proklijalo još prošli tjedan, tako da ona sad polako ovi ostatak koji nije proklijao, to jest iznikao, izniče. Ja sam dosta zadovoljna rezultatima, jer isto kao i sa salatom uvijek bi bilo to dosta neuspješno, trči pa mrkva. Međutim, ovo mi se baš dosta sviđa i nastavit ću ovako sijati mrkvu jer se pokazalo dosta dobrim. Da se vratim na poantu
Priča je da kad vidite da je jedno sjeme izniklo mrkve, mičemo dasku ne vraćamo i održavamo vlažnost, znači nećemo pustiti da se zemlja skoro osuši, a ne ni da je premokro. I to je u stvari to. Evo, drago mi je da je uspjelo i da ste vidjeli taj način sijanja mrkve. I ništa ljudi, to je sve za ovaj video. Vidjeli ste kako mi je mrkva iznikla. U planu mi je posijati još mrkve jer sam ovo napravila mali red, čisto da vidite da je u stvari ovo dobar trik za posijati mrkvu. A i nadam se da ćete probati ovaj trik za posijati salatu, da vidite koliko je dobro i koliko je u stvari uspješno, da se ne mučite. I ja preporučujem da posijete ovako u posudu i onda poslije presađivati jer je to puno bolji način i sama biljka bude dosta otpornija i dosta zdravija. I ako vam se video svidio, lajkajte, komentirajte i preplatite se da me možete i dalje pratiti. A mi se gledamo u sljedećem videu. Bye!